Upravo kad se Muffin oprašta, ona izgovara rečenicu "Vidimo se u četvrtak." I ovo, prijatelji, nije ni malo nevino. Na engleskom postoji vrlo česta fraza, a to je "See you next Tuesday" ili "Vidimo se sljedećeg utorka." Ali čini se da je sve normalno, iako nije. Skriveni trik je u tome što ako uzmeš prva slova svake riječi na engleskom, ali promijeniš prva dva, imamo see, što može zvučati kao slovo C na engleskom, U ili U na engleskom, N od next i T od Tuesday, što zajedno čini jednu vrlo nepristojnu riječ na engleskom. Jedna od najgorih uvredljivih riječi koja se često koristi u Australiji i Ujedinjenom Kraljevstvu. Dakle, tu frazu tamo koriste kao prikriveni način da izgovore uvredu bez da je izravno kažu. Ali zanimljivo je bilo to što u Bluey nisu ostavili riječ utorak, već su je promijenili u četvrtak, jer četvrtak na engleskom je Thursday, koji također počinje slovom T, zato je samo vrlo malo ljudi primijetilo ovu psovku.